Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1092. izdanju vam donose odgovore na sljedeća pitanja. Na koji način je Zlatiborski Eko Agrar olakšao voćarima i ratarima proizvodnju i omogućio znatno kvalitetniju obradu zemljišta? U čemu proizvođači jagodastog i bobičastog voća greše i stoga umanjuju prinose, a samim tim i zaradu? Kako je jedan zlatiborski stočar rešio problem niskih otkupnih cena mleka, te danas za 1 litar dobija neverovatnih 140 dinara? Proizvođači šećerne repe će imati pravo na subvenciju od 35.000 dinara po hektaru za rod 2023. godine pod uslovom da celokupan ostvareni prinos na ugovorenim površinama isporuče proizvođačima šećera. Država će novac uplaćivati šećeranama koje će potom ta sredstva proslediti ratarima. Javni poziv biće objavljen na sajtu Ministarstva poljoprivrede i na zvaničnoj internet stranici Uprave za agrarna plaćanja. Zbog suše, šećer je jedan od najdeficitarnijih proizvoda u EU, što ukazuje i podatak da je njegova cena nedavno na berzama dostigla 10-godišnji maksimum. S druge strane, zbog visokih cena, ratari u Srbiji su prošle godine bili motivisaniji da saju druge žitarice, tako da su površine pod šećernom repom smanjene za oko 10.000 hektara, te je ova mera bila neophodna da bi se podstakla proizvodnja ove deficitarne robe. Premije za mleko za drugi i treći kvartal bit će isplaćene do kraja decembra, izjavila je ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković povodom aktuelnih problema u agraru i neisplaćenih podsticaja. Kako je ponovila, ministarstvo radi na uvođenju sistema elektronske uprave, što će doprineti bržoj obradi dokumentacije prispele na državne konkurse za poljoprivrednike, a samim tim i ažurnijoj isplati sredstava koje se dodeljuju po tom osnovu. Rebalansom budžeta biće obezbeđeno dodatnih 15,5 milijardi dinara za isplatu subvencije u poljoprivredi kako bi se do kraja decembra isplatili zahtevi iz tekuće godine, rekla je Tanaskovićeva. Do kraja godine biće isplaćena i pomoć za proizvođače suncokreta, a biće obezbeđeni i dodatni podsticaj poljoprivrednim gazdinstvima na ime regresa u iznosu od 20 dinara po litri goriva za 50 litara po hektaru i to maksimalno za 20 hektara. Svi znamo da je malina proizvedena u Srbiji poznati veoma cenjen plod na svetskim tržištima. Svi znamo da zahvaljujući malini mnoga ognjišta u srpskim planinskim selima nisu ugašena. Naprotiv, životni standard malinara značajno je bolji od proseka žitelja ruralne Srbije. Svi znamo da i država od ovog aromatičnog ploda ima lepe vajde. A šta ne znamo ili ne želimo ni sami sebi da priznamo? Malinari Srbije posljednjih godina beru jedva 1/4 prinosa koji su im nekada punili porodične budžete. S obzirom na to, očigledno je da njihov opstanak danas više ne obezbeđuju maline, nego pritisci na izvoznike, ali i na državu, koja se nekim čudom u politiku cena u agraru meša gotovo isključivo kada su maline u pitanju. Da to nije dobro rešenje, stručnjaci odavno upozoravaju. Sada su rešili da naprave i korak više. Dakle, o čemu su se to na Zlatiboru ovih dana dogovarali ljudi koji ponajviše znaju o proizvodnji i plasmanu jagodičastog i bobičavog voća? Nije teško primetiti da kada nešto krene na loše, kada se nadanja ne ostvaruju, ljudi na ovim prostorima radije ćute nego što o problemu progovore. Naravno, ni ćutati se ne može doveka. Jednostavno, kad tad dođe trenutak kada se istina više sakriti ne može. Kada je o proizvodnji srpskog jagodastog i bobičavog voća reč, bit će da smo stigli do tačke kada ćemo ili otvoreno progovoriti ili svesno žrtvovati budućnost proizvodnje koju često volimo da nazivamo strateškom za naše društvo. Ako je tako, ako su maline, na primjer, strateški važne za opstanak srpskog sela i agrara, zašto onda o toj temi pričamo samo jednom godišnje, neposredno, pred berbu? I zašto tada pričamo samo o otkupnoj ceni, kao da je ona jedini problem? A zapravo nije. Problema je mnogo i baš zbog toga kreiranje nečega što se najavljuje kao centar savremenih tehnoloških i marketinških znanja ili ti Beri Akademija može da označi rešenost da se preokrene loša stvarnost, te da se trgnemo iz stanja koje već predugo obeležava trend pada prinosa, kvaliteta i profita. Mi smo se skupili kroz projekat podržan od strane GIZ-a da kao Privredna komora okupimo najznačajnije igrače u sektoru jagodastog voća i vidimo kako da dalje plivamo u jednom sektoru koji možemo da kažemo da je uspešan, svakako to jeste kada je reč o podacima izvozu, ali da je u velikoj zoni rizika iz mnogih razloga, a to su prinosi, sadni materijal, nestabilnost cena, kooperantski odnosi itd. Željeno mi da imamo stabilne lance vrednosti, a da mi stvorimo jednu jedinicu, jedan one-stop shop gde će svi stakeholderi, svi igrači u toj igri moći da dobiju prave informacije, gde ćemo stvoriti jednu moć da budemo uticajniji kako prema državi, tako i prema tržištima koje su nam ciljne grupe. Kako to mislimo da uradimo? Tako što ćemo stvoriti jednu jedinicu u okviru našeg komorskog sistema koja će biti sposobna da brzo deluje na tržištu i da brzo funkcioniše. Uopšte stav stručnjaka okupljenih na inicijativu Privredne komore GIZ-a je da pored podizanja uveliko kompromitovane voćarske proizvodnje, društvo mora da preduzme brojne aktivnosti kako bi objedinilo nacionalne kapacitete radi organizovanijeg i isplativijeg izvoza. Moramo raditi na mnogim poboljšanjima u smislu izvođenja tehnologije gajenja koja treba da bude implementirana na jedan malo savremeniji način i time očekivati da ostvarimo bolje rezultate, jer ovaj trend koji sada imamo nije zaista optimističan. A trendovi zaista zabrinjavaju, čak i u proizvodnjama poput jagode, u kojima smo u poslednjim decenijama uveliko vladali savremenim tehnologijama i postizali vrhunske rezultate. U poslednje vreme sve je više oni koji se vraćaju starim navikama. Proizvodnja sadnog materijala u Srbiji je rak rana voćarstva i generalno promet sadnog materijala, podizanje zasada sadnim materijalom koji je poreklom iz rodnog zasada. Proizvođači jagoda često pribegavaju tome, pogotovo oni koji više godina se bave proizvodnjom jagoda, jednostavno proizvode sadni materijal sami za sebe ili ga prodaju drugima, a sami podižu zasade od kupovnog sadnog materijala, od sadnog materijala koji je iz redovne proizvodnje sadnog materijala. U proizvodnji jagode to je generalno ključno i najveći problem. To je umnožavanje sadnog materijala u rodnim zasadima i njegovo prodavanje drugim proizvođačima koji zasnivaju zasade i to javno predstavljanje preko društvenih mreža u vidu raznih ogleda, rezervacija sadnica, stavljaju se brojevi telefona. Tu moramo da radimo na tome da se spreči. Inspekcija bi morala da radi tu vrstu posla. Ne možete imati osnovu proizvodnje od jeftinih sadnica. Bilo da je jagoda, bilo da je jabuka ili šljiva, svejedno. Ako vi idete logikom što niže cijene sadnog materijala, vi ćete često dobiti onda loš kvalitet sadnog materijala. Ne možete da ostvarite subvencije, ne možete da ostvarite neke druge benefite koje ako usadite sadni materijal koji je iz registrovanog rasadnika, bilo da je iz zemlje i inostranstva, možete da ostvarite. Znači, sadnja sadnog materijala iz rodnih zasada je veliki problem u Srbiji. Po meni jedino rješenje je tu da se takva proizvodnja ne može registrovati uopšte. Problem koji proizvodi jeftin sadni materijal stvoren u rodnim zasadima neuporedivo je pogubniji u malinjacima. Naime, kada jagodari proizvodnju zasnuju na sadnicama koje su sami oživeli, problem imaju godinu ili dve. Kod malinara posljedice iste pogubne prakse su znatno dugoročnije. Najveći dio zasada su zasadi, nažalost, koji su nekog poluekstenzivnog tipa, u kojima se primjenjuju sve agrotehničke mjere samo u godinama kada imamo visoke cijene. I najveći dio tih zasada je podignut sadnim materijalom iz rodnih zasada. To onda uzrokuje niže prinose, pogotovo u godinama koje su klimatski izazovne kao što je ova godina bila, kada nemate sistem za navodnjavanje, kada nemate zasjenu, kada ste podigli zasad na neodgovarajućem zemljištu, teškom zemljištu, kada vam je pola izdanaka osušeno, sve to vodi do tog niskog prosjeka, a kod nekih je taj prosjek i znatno niži. Kada imate nizak prosjek, kada imate 3, 4, 5 tona po hektaru, vama je svaka cena mala. Jer onaj proizvođač koji ima 20 tona, on je konkurentan i u uslovima niskih cijena. Proizvođač koji ima mali prinos, još uz to vjerovatno i niži kvalitet, odbitke koje mu odbiju prilikom prijema, on vapi za što većom cijenom i on misli da je ugrožen, a ne vidi da je dio problema u njemu. Naravno, ne treba smetnuti sa uma da proizvodna praksa malinara pre par decenija nije bilo ništa naprednija, a ipak je većina njih imala prosjek od 20 tona po hektaru. Vilamet je bila reč koja se izgovarala sa svetovnim poštovanjem. Naravno, vilamet je danas sve prisutan u našim malinogorima, ili možda i nije, ma koliko to drugačije izgledalo. Mi više nemamo vilamet, mi imamo populaciju klonova vilameta, populaciju različitih virusa u zasadima, populaciju različitih bolesti u zasadima. Prije 20 godina ti zasadi su bili na devičanskom zemljištu podignuti kvalitetnim sadnim materijalom. Ne možete da umnožavate stalno jedno te isto. Mada proizvođači često kažu pa ja sam uzeo iz najboljeg zasada. Jeste, ali i taj si podigao iz prethodnog zasada. Naravno, dio proizvođača zna šta radi, ali dobar dio ljudi koji ulazi u proizvodnju u voćarstvu malo zna o tome i ide logikom da ja posadim par hektara maline dobre cijena, kupit ću jeftine sadnice, neće puno da me košta. Koliko vas košta podizanje, koliko uložite u to, toliko će vam se vratiti iz proizvodnje. Očigledno vremenom je od vilameta u našim malinjacima ostalo samo ime sorte. Ono što pak danas plodonosi u našim zasadima po najmanje krase osobine ove čuvene sorte. Nažalost, sa problemima su počeli da suočavaju i oni koje svrstavamo u kategoriju investitora u voćarstvu. Naime, kada je reč o proizvodnji borovnice, koja na ovim prostorima nema dugu istoriju, plantaže su uglavnom posljedica investicija ljudi koji su kapitale u ovu nimalo jeftinu proizvodnju preselili iz drugih djelatnosti. S obzirom na to da su ovi zasadi novost na našim panoramama, logično je da borovničari ne dele iste probleme sa jagodarima i malinarima. Naime, sadni materijal koji čini naše zasade borovnice potiče iz inostranih rasadnika. Dakle, tu, rekli bi na sreću, još uvijek nismo stigli da ovladamo proizvodnjom sadnica iz proizvodnih zasada. Ali jedan drugi problem je više nego uočljiv. Naime, nesvakidašnje brz rast ovakvih zasada prati jednako nesvakidašnje veliki procenat zasada koji vlasnicima donose samo probleme. Puno grešaka ima i rezultat toga je upravo, da kažemo, loši komercijalni prinosi i loš kvalitet plodova i nezadovoljstvo proizvođača, investitora, nedovoljno praktičnog tehnološkog znanja, nedovoljno stručnih ljudi na terenu koji mogu da pruže podršku i koji mogu da budu ključni u nekim bitnim odlukama kada treba te zasade formirati i dalje održavati. Osnovne razloge za brojne neuspješne poslovne poduhvate u gajenju ovog novog izvoznog aduta srpskog voćarstva profesorka Milivojević prepoznaje u tri osnovna proizvodna propusta. Primarno kod podizanja zasada u zemljištu, većina zasada je podignuta na zemljištima lošeg mehaničkog sastava, znači koja su sa visokim procentualnim sadržajem gline i gde imamo probleme vezane za zadržavanje vode u zoni korenovog sistema. To se naravno reflektuje i na slabije usvajanje hranjivih elemenata, na slabije napredovanje nadzemnih delova biljaka i konkretno imamo zasade koji su već u 5. i 6. godini i koji uopšte ne napreduju. Drugi razlog po meni je nepravilna rezidva koja se izvodi iz godine u godinu sa nekvalitetnom radnom snagom koja kaže da zna da radi rezidvu borovnice, međutim kod borovnice je specifična rezidva u smislu da se mora voditi računa ne samo o proređivanju grana nego i u uklanjanju starih grana. Konkretno rezidva nije tako jednostavna kao što se misli i zato zasadi imaju niže prinose, imaju lošiji kvalitet plodova. Treći razlog je đubrenje, znači đubrenje prekomernim količinama đubriva bez povezivanja sa rezultatima agrohemijske analize koja je trebala prethodno da bude urađena, gde bismo mogli da kažemo da u nekom zemljištu treba dodati toliku količinu čistog azota, čistog fosfora, kalijuma i na osnovu toga birati određene vrste đubriva koje odgovaraju borovnici. Ipak valja reći da i većinu ovih stručnih propisa treba pripisati jednom sistemskom razlogu. Naime, kako je ovo za naše voćare, pogotovo ljude koji bez bilo kakvog voćarskog iskustva investiraju u borovnicu, ona velika nepoznanica. Ono što je do sada bila dominantna praksa jeste da su glavni savjetodavci bili zapravo trgovci, ljudi čije motive nije teško dešifrovati. Nažalost, do sada mi imamo tu praksu da uglavnom su na terenu prisutni savjetodavci i distributeri koji prodaju đubriva, pesticide ili prodaju sadni materijal, drugi repromaterijal, pa čak i saksije, supstrate, znači kada govorimo o tehnologiji gajenja u supstratima. I tu imamo problem sa nedovoljnim nivoom znanja. I proizvođači često puta koriste male saksije koje nisu dovoljne zapremine za razvoj korenovog sistema, jer tako imaju preporuke od nekih savjetodavaca koji dolaze iz inostranih zemalja i koji preslikavaju neku njihovu tehnologiju u zaštićenom prostoru na otvoreno polje. Danas neko ne bi shvatio pogrešno. To što u proizvodnji borovnice previše voćara ima probleme, to nije svedočanstvo u prilog tvrdnjama onih da to nije voćka za naš klimat i posebno za plantaže na malim nadmorskim visinama, što se da često čuti. Da to nisu realni limiti svedoče mnogi zasadi koji postižu rezultate koji ipak izazivaju zavist čak i stručnjaka iz zemalja iz kojih je ovaj atraktivni žbun stigao u Srbiju. Zaista možemo reći da ima dobrih proizvođača koji rade kako je prema principima savremene tehnologije gajenja, znači imaju dobre zasade, poštuju naučna dostignuća, znači implementiraju to u svojim zasadima i tu se vidi jedan napredak. Znači zaista to je ono što jedini put razvoja koji mi treba da idemo. I upravo i ovo današnje okupljanje i formiranje ove radne jedinice koja će se zvati Beri Akademija zapravo i jeste cilj da mi pronalazimo rešenje. Da kažemo koja je uloga nauke i kakve su naučna dostignuća u funkciji unapređenja proizvodnje, ne samo borovnice, nego i drugih vrsta jagodastih voćaka kao što su malina, kupina i jagoda. Dakle, uprkos svim problemima, rekli bi, važno je da o njima konačno počnemo otvoreno da govorimo. To je jedini put da dođemo i do rešenja koja svima mogu da donesu dobro. Istina, prepoznavanje problema i otkrivanje rešenja tek su dva koraka koja nas sama po sebi daleko neće odvesti. Naime, realizacija savjeta stručnjaka nema bez kontrole proizvodnje i tokova prometa poljoprivrednih proizvoda. To je naravno posao poljoprivrednih inspektora. I tu leži onaj sistemski problem, ili ti žbun u kome leži zec. Ako ih neko vidi, neka nam javi gdje možemo da ih potražimo. Danas je, makoliko to bilo teško, ipak lakše pronaći malinja koji daje 20 tona po hektaru. Pozicija stočara koji se bave mlečnim govedarstvom oduvek je označavana kao izuzetno teška. Naime, u posljednjih nekoliko godina cena mleka u otkupu išla je od 30 do maksimalnih 50 dinara. A tu maksimalnu cenu uspevali su da dobiju samo retki govedari. Uzgoj krava iz godine u godinu nosio je sa sobom pitanje isplativosti, pošto je proizvodnja uvek poskupljavala, a cene mleka su ostale na niskom nivou. Farmeri su pokušavali da se na razne načine dovijaju kako bi koliko toliko pojeftinili proizvodnju i izbjegli najgori scenarij – zatvaranje farme. A u toj borbi jedan Zlatiborac došao je do verovatno najboljeg rešenja. Koliko je dobro rezonovao govori u prilogu činjenica da ovaj stočar već par godina ima cenu mleka bar 50 dinara višu u odnosu na svoje kolege, a danas mu je otkupna cena čitavih 140 dinara. Kako je to uspeo saznaćete u priči koja sledi. Biti trgovac ili biti poljoprivrednik? Čini se da je ispravan odgovor na ovo pitanje tek gdje bi čovjek mogao lakše da dođe do zarade i ne postoji. I da sve zavisi od ugla iz koga gledate. Oba posla su izuzetno zahtevna, tu nema dileme, ali čini se da po rečima naših poljoprivrednika trgovci ipak bolje prolaze. A sve to zbog velikog broja nepoznanica koje poljoprivreda sa sobom nosi, a koji nikako ne zavise od umešnosti samih poljoprivrednika. Bilo da je to nesigurno tržište, bilo da su niske otkupne cene, bilo da su prirodne nepogode. Ipak, Zlatiborci su oduvek bili poznati kao ljudi koji odudaraju od ustaljenih praksi. Pa se stoga nismo ni začudili kada nam je gospodin Milovan Ninčić iz sela Branešci rekao da je krenuo putem kojim se ređe ide. Zamenio je trgovinu sa stočarskim pozivom i rešio da otvori mini farmu krava. Šta da vam kažem, raditi u trgovini nije baš ni lako, a dobro, nije baš ni teško. Raditi svaki dan sa ljudima, raditi sa ovim, sa onim, pa i svake godine dolazi to do zasićenja. Mora čovjek da se povlači malo u neke mirnije vode i da je opuštenije i da je zanimljivije za život i za rad i za sve. Mirnije vode našao je u svom rodnom selu Branešci, na porodičnom gazdinstvu. Uplovio je u mlečno govedarstvo znajući da je sredina u kojoj živi pre svega zdrava. Oko svog imanja ima veliki broj pašnjaka na kojima njegova grla provode skoro 10 meseci godišnje, te nema previše obaveza u toku dana. Pa, ja sam rođen ovdje na selu, tu sam i ostao. Imao sam možda nekih solucija raznoraznih, ali to sam prelomio i tu sam ostao i radim na selu, živim na selu i to je to. Opet sam ja na početku toga bavljenja nekom poljoprivredom. Za sada imam 9 grla u štale, ko što ste i vi vidjeli. Ako bude bilo potrebe za povećavanjem stočnog fonda i svega, to je bar sad najmanja problem. Pa što se tiče uslova za gajenje krava, to su dobri uslovi, znači one su svaki dan u prirodi, pasu zdravu hranu, piju zdravu vodu, non stop su tu u čistoj sredini, što je najbitnije za krave. Pa krave pretežno su svaki dan na polju, znači s proleća, čim spadne sneg, čim počne trava da raste vegetacija, odmah krave idu u pašu i do jeseni, do prvog snega su na ispaši. Pa, mleko je kod nas veliko, visoko kvaliteta, otprilike 4,2 je mlečna jedinica minimum pa gore i to je to. Da se dobije kvalitetno mleko mora da bude zdrava hrana, zdrave krave, da se ovdje računa o higijeni broj 1, o tim somatskim ćelijama, da se izmuzaju krave posle muže. Međutim, ovog stočara godinama je mučio problem niskih otkupnih cena mleka. Njegova farma broji tek 10-ak grla, nikada se nije išlo preko tog broja, pa stoga nije mogao ni količinom mleka da se brani od niskih cena. To je inače i problem gotovo svih malih stočara širom naše zemlje. Prodavali smo mlekarama raznoraznim u to vreme, jer smo u to vreme bile problem oko cene mleka, male su uvek bile cene, pa koja se mlekara pojavi da poveća litar mleka mi tu pređemo i tako smo radili godinama. Ipak Milovan nije hteo da se zadovolji ovakvim stanjem, tragao je za rešenje. Otkazao je saradnju mlekarama, rešio je da se sam bori na tržištu, te je u početku dostavljao mleko na kućni prag zainteresovanim kupcima po Čajetini. Tako je bilo sve dok nije uvezao prvi mlekomat u Srbiju. I sinula mi ideja što se tiče ovog aparata mlekomata. Tad sam u stvari maštao o mlekomatu, ali sam se raspitivao. I na kraju sam došao do prave informacije gdje ima aparat, probao sam, pokušao sam i uspeo sam u nabavci. Evo ga, sada je tu instaliran ovdje u Čajetini kod mene i za sada radi dobro. Sada je mnogo manje kretanje, imam obavezu recimo kad mi on pošalje poruku, aparat mi izveštava o svemu. Kad on pošalje poruku da je na rezervi, ja se spremam sa svojom opremom koja mi stoji kući, rezervna i čista. Punim i dođem ovdje, samo izmijenjam bure i pumpe i vratim se kući. Znači, ja sam prvi uvezao mlekomat u Srbiju i od tada i do dan danas uvek se neko interesuje. Skoro svaki dan neko pozove, pita kakva su iskustva sa aparatom, gdje može da se kupi aparat, ali svi hoće, ali ništa za sad konkretno se ne dešava. Sad da li svi čekaju, čuo sam od svih zainteresovanih, svi čekaju 65% država da vraća za mlekomate. E sad, da li je to problem, da li nije, pokazat će vreme. Ne samo da je smanjio dnevnu kilometražu koju je prelazio, nego je i značajno povećao zaradu. Danas njegovo mleko košta 140 dinara za litar, a gotovo uvek od kad je uvezao mlekomat je za svoj proizvod dobijao znatno višu cenu od one koje su njegove kolege dobijale od mlekara. Pa s početka je išlo, 100 litara je malo više, pa malo smanjilo, pa i sada nekad ude 100 litara, ali tu je negde 70-80 litara ide dnevno, zavisnosti od dana, da li je praznik, da li narod posti, da li sve zavisi od dana. Pa, letos recimo bilo je dosta turista što su sraćali tu da kupe mleko, da li iz znatiželje da vide aparat ili zbog mleka, ali bilo ih je više tu što ja znam da su sraćali. Mlekomat je postavljen u samom centru Čajetine, automatizovan je i lak za upotrebu. Mleko nije pasterizovano, potrebno je kuvanje pre upotrebe, a poželjno je i da ponesete svoje flaše, mada je moguće i u lokalnoj prodavnici kupiti ambalažu. S početka je bilo malo problematično oko upotrebe, bila je novina za sve nas, ali s vremena na vreme brzo se uđe. Prosti je aparat, znači ima 2-3 operacije, ubaci se novac, da li ćemo litar, da li dva, da natočimo, pritisnemo jedan ili dva i to je to prosto aparat. Kad završi sipanje mlijeka, on obračuna naplatu, ako ima kusur, on vrati kusur, mušterije pokupe kusur i tako svaki dan. Najbitnije od svega, priča nam naš sagovornik, jeste činjenica da je mleko potpuno zdravstveno i bakteriološki ispravno. Posle muže potrebno je kratko vrijeme da stigne u laktofriz i gotovo istog kvaliteta kao što je u laktofrizu na farmi Ninčića stiže i u mlekomat. Mleko čim se pomuze, ono izlazi 32-3 stepena plusa Celzijusa, znači što pre da se vrati na 3-4 stepena, da se rasladi mleko, da bi se odstranile, ako bude imalo tu viška tih bakterija, da bi se uklonile bakterije. Bakterije se ne razmnožavaju kad se mleko što brže hladi. Svaki dan radi kad se menja bure, znači zameni se i pumpa, i sonda, aparat sam svoj prodajni prostor steriliše posle svakog točenja, on pusti vodenu paru, steriliše to i tako se radi uvek posle sipanja, sterilizacija, a ovo se svakodnevno vodi higijenom aparatu. Poduhvat sa mlekomatom prvi je u Srbiji i čini se da je doneo isključivo koristi ovom farmeru. Upravo i zbog te činjenice ni proširenje farme nije daleko, pošto je namera da se u narednom periodu instalira još jedan mlekomat u centru Zlatibora. Vidjet ćemo, uvek planovi uvek postoje. Znači, verovatno ću pokušati da proširim i štalu, i krave, i sve ću pokušati da proširim u neko dogledno vreme. Pa dobro, kad se sve skocka, kad se mleko plasira po nekoj dobroj cijeni, znači mora da ima zarade. Broj jedan je zdravlje, pa sve drugo ostalo. Kad je čovjek zdrav, on je i bogat, i srećan, i napredan, i sposoban, sve. Znači, a da se ne bude na zdravo ovdje u selu, na ovakvim uslovima, na zdravoj hrani, zdravom vazduhu, to je nemoguće. U rubrici Vreme plov ostajemo u stočarskim vodama i prisjećamo se priče o jednoj farmi ovaca sa krajnjeg severa države, koja je uspjela da uzgoji šampionskog ovna. Priča o ovnu Mišku, koji je zaludeo čak i ovčare van granica naše zemlje, zaslužuje da dobije prostora u ovoj epizodi farme. Ja uvek volim kad nešto radim, da radim kako treba, mada me već i godine vataju, jer se ne predajem. I mislim da sam dosta postigao na genetici i dobio sam dobre ovce, da što se ne stidim nigde, da ne znam ko dođe da pogleda, to je nešto super, a za mene to mnogo znači. Baš ta potreba da se prepoznaju njegova nastojanja da u proizvodnji postigne najviši kvalitet, a ne samo profit, odredila je karakter gazdinstva gospodina Jovešića. Stoga Bačko Novo Selo i stada ovog pasioniranog ovčara nikada nije postala adresa na kojoj veliki kupci mogu da zadovolje svoje apetite. Ovo je mesto koje pohode oni koji traže vrhunsku genetiku Île-de-France rase. A prve redove ove priče bački ovčar ispisao je pre 2,5 decenije. Prva grla Île-de-France-a kupio je sa imanja vojne ustanove Karađorđevo, koje je prvo još krajem 50. godina prošlog veka na ovim prostorima formiralo stado od čak 8.000 ovaca čuvene francuske rase. Nažalost, pokazalo se da godinama u Karađorđevu nije rađeno na očuvanju genetike. Ja ne znam zbog čega oni dalje nisu uvozili ovnove, nego su pokušali sa raznim načinama da to premoste. Uzimali su ovnove i pokušali su i sa Vitemergom da ukrste da bi to nešto dobili. Onda su pokušali sa Romanovskom. To nije bilo kako treba, to je samo nosilo ime Île-de-France-a. I onda smo mi pokušali malo da jednostavno to poboljšamo. Išli smo 5-6 puta u Mađarsku na sajam da vidimo kako to tamo izgleda i sve. I onda smo počeli da nabavljamo bolje, kvalitetnije ovnove da bi povratili Île-de-France u okvire kako treba da bude. O tome šta smo tada na našim farmama smatrali Île-de-France-om, kaže gospodin Jovešić, najbolje svedoče komentari predstavnika francuskih udruženja ovčara koji su posjetili Novosadski sajam poljoprivrede. Oni su bili, znači, pre 10 godina i oni kažu da su gledali oni te ovce na sajmu, ali to je samo bilo ime i ništa nije bilo u redu, nisu uopšte izgledale na Île-de-France, tako rekući. U međuvremenu, zahvaljujući uvozu rasnih ovnova i veštačkom osemenjavanju, stada na našim farmama sve više su ličila na ona koja se napasuju na francuskim pašnjacima. Taj preokret nije ostao neprimećen. Francuz kad je došao pre 2 godine, on se čudio kako smo mi došli do toga. Oni su stvarno obišli sve i jedan boks, sve na sajmu, sve su pregledali i kažu da ne mogu da poveruju, ne mogu da se shvate da smo mi dobili tako dobru genetiku. Ja sad, eto, nekim slučajem već 3. godinu imamo ovna šampiona Novosadskog sajma. I oni kažu, ne ja, nego i svi mi koji smo na sajmu, kad bi došli u Francusku na izložbu kod njih, da bi sigurno u nekim i pobedili u zemlji njihovog porekla, znači u Francuskoj. Zbog brzo narastajuće kolekcije trofeja, Vlajka Jovetića kolege smatraju ovčarskim Novakom Đokovićem. Jeste, samo što ne zarađujem novac, a pehari se redaju. Inače, pa evo ove godine sam osvojio 9 pehara. Očigledno, dugogodišnji rad na genetici ovog ovčara je podigao na sam pijedestal. S ovnom miškom koji je postao prava legenda domaćih smotri ovčara, gospodin Jovešić je pokupio sva moguće priznanja, a miškovi potomci danas se nalaze na gotovo svim farmama Île-de-France u Srbiji. I baš zbog ovog posljednjeg, miško, iako nesumnjivi ponos ovog stada, postaje i istinski problem za njegovog odgajivača. Pa miško mi sad postaje problem, inače volim ga i jako mi teško bilo i da se rastajem i da ga prodajem i sam ne znam, nekad bi ga prodao, nekad i ne bi, ali miško kod mene se ojagnio, ja sam ga odhranio i s njime sam prošao mnogo izložbi kao što je sajam i ostale izložbe i u Obrovcu ovdje u lokalu, pa u Čeneju i šta ja znam, Sakule, Dolovo, Čurug. Svuda sam išao i čak i u Bačke Vinograde i svud sam došao sa peharom prvo mesto ili apsolutni šampion. Stoga miško mi je osvojio činjenice sve što je mogo i sada ne znam da ne mogu ga dalje pripuštati pošto njegovi naslednici srostvo je i on mi sada stoji tako da jednostavno ne znam ni šta raditi, a nekad mi dođe da bi ga skoro i hranio do smrti jer kod mene je zaslužio toliko i da bi ga volio da ostane kod mene u mojoj štali. Pored ovog problema sa šampionom miškom, poslovanje gazdinstva u Bačkom Novom Selu opterećuje i promjenu u državnoj politici podsticaja za stočare. Naime, ovo malo stado poslovno je koncipirano kao baza dobrog genetskog materijala za sve one koji žele da poprave genetiku svojih stada ili pak da zapate nova, a ne kao baza za klaničare. Svaka promjena koja opterećuje farmera u toj namjeri najdirektnije pogađa farme poput ove. Ministarstvo je davalo povraćaj za ljude koji kupuju jaganjce i tako da krenu sa radom, da drže ovce i to. Međuvremeno to nešto sad ove godine slabo ide. Zastala je prodaja, jednostavno sve se utišalo, nema ono ko što je nekad bilo već prošle i pretprošle godine. Na primjer, prošle godine da sam imao 1000 jaganjaca ženskih na sajmu, prodao bi sve. A sada, boga mi, evo imam i ponudu i objavu i dobra jagnjadi, ali jako slabo kupaca, jednostavno ljudi pitaju, ali ne dolaze da uzimaju, čekaju na te da li će izaći za povraćaj, da li će ministarstvo to ili ne, to se ne zna. Iako smatra da su subvencije države stočarima dragocene, gospodin Jovešić ipak tvrdi da poslovanje farmi ne sme da se oslanja samo na podršku države. Kako kaže čovjek za koga je ovčarstvo nesumnjivo mnogo više od golog biznisa, navika da ti neko pomaže slabi poslovni karakter. Ne treba ni čekat sve da država daje, jer i meni nije država dala, ja sam sam krenuo, kupio onako kako sam mogao i širio i radio, ali eto, narod je vidio da država da, pa što ne bi iskoristili i koriste to, a po meni kad nešto volim ja ne mogu gledati da li će mi neko to pomoći ili neće, ja znači moram to da uzmem, znate. I ne samo zbog ljubavi. Ovaj Bačvanin smatra da ovce treba gajiti i zbog toga što one omogućavaju dostojanstven život onim najranjivijim članovima društva. Svakom bi preporučio, kogod može imalo, da drži ovce. Pogotovo je interesantno za manja domaćinstva, za ljude koji imaju malo zemlje. On kad ima svojih 10, 20, 30 ovaca, tomu uvijek dođe neki dinar sa strane da može da plati obradu, sjetve, komajniranja i ostale stvari, šta ja znam, semena. A ako nema to, onda nema šta ni očekivati. Na kraju krajeva, kako nam reče gospodin Vlajko Jovešić, ako ni zbog čega drugoga, ovce treba gajiti zbog nečega što mu je davno rekao jedan njegov kolega. Biti seljak, a nemati nešto što za uvo možeš da izvučeš iz štale, tu nema seljaka, ani sela. Volim da radim ovo i mislim dokle god živim, dokle god bude mogo da se mrdam, ja ću raditi sa mojim ovcama. Pa kad ne mogne više držat ću dve, ali hoću da imam dve. Hoću da kad uđem u štalu da imam nešto da dam, da jede i tako. Nikada, ni u vreme kada se oralo volovima i konjima, obrada zemljišta nije bila ni laka ni jeftina. Danas kada su životinsku vuču i brojne ruke stanovnika seoskih gazdinstava zamenile mašine, ovaj problem je još izraženiji, bar kada govorimo o cijeni opreme. Iako su nam svima poznata iskustva iz sveta koja tamo nekim drugim farmerima omogućavaju da se sa manje finansijskog opterećenja domognu moćnih mašinskih parkova, u Srbiji se iz nekih nama svojstvenih razloga tome već dugo opiremo. Svesni ovoga, čelnici Čajetine već godinu dana skeptičnim poljoprivrednicima dokazuju da je zajedno ipak i lakše, i bolje, i jeftinije. Iako svaki region u zemlji ima svoje specifičnosti, kada je poljoprivreda u pitanju, jedna stvar je zajednička. Naime, u vremenu sve sofisticiranije, pa time i sve skupljih poljoprivrednih mašina i opreme, pred farmerima je sve teži izazov. Kako sve to priuštiti? Nažalost, naša praksa je uglavnom oslonjena na zaduživanje kod banaka ili nastojanje da se od zarđalih baba naprave devojke. I to ne bi bilo za kritiku da nije jednog, iskustva drugih, iskustava koja su nam dobro poznata, ali očigledno mentalno neprihvatljiva. Reč je pre svega o mašinskim prstenovima, metodu koji većem broju farmera obezbeđuje svu potrebnu mehanizaciju, a da pritom svako od njih pojedinačno novac ulože tek po neku mašinu ili alatku. Dakle, zajedničko korišćenje onoga što je praktično zajednički investirano olakšava živote tih proizvođača. Kod nas pak, baš ta reč, zajedništvo, ili kako volimo da je prevodimo, zadružna kobila, a to je ona koja prva lipše, ne inspiriše baš nikoga. Svesni tog stava, koji je verovatno jedini oko koga imamo nacionalni konsenzus, mudri Zlatiborci su pronašli jedinstveno rešenje. Šta su uradili? Prepoznata je potreba za nečim kao što je popularno nazvano mašinski prsten, u našem slučaju to se zove Agro-Tehnički Centar. Znači, ozbiljno angažovanje, ozbiljna sredstva i ozbiljna organizacija koja podrazumeva trenutno 7 traktora, 7 ozbiljnih mašina, sposobnih mašina prilagođene našem području, sva propratna mehanizacija i adekvatno zaposlen radni kadar. Znači, ono što radimo, to je podrška, znači ne pomoć, nego podrška proizvođačima na teritoriji opštine Čajetina, a i šire. Hronični problem je, znači, nedostatak adekvatnih mašina i adekvatne mehanizacije. Problem koji je primaran, a opet nadovezuje se na ovo napred pomenuto, je što su apsolutno takvi alati i takve mašine jako skupi i što generalno jako je teško da neko svojim angažovanjem i svojim radnim satima može da amortizuje tako velike troškove. Mi smo se tu pojavili sa organizacijom, odnosno sa Agro-Tehničkim centrom, gde apsolutno izlazimo ljudima u susret, gde radimo adekvatno i pravovremeno uslugu koja je ljudima, odnosno proizvođačima, neophodna, a opet po ceni koja je apsolutno prihvatljiva, odnosno, rekao bih, subvencionisana. I to je ono istinski jedinstveno u nama poznatim iskustvima mašinskih prstava. Naime, farmerima koji nisu bili spremni da se udruže zarad realizacije ovakvog poduhvata, lokalna samouprava je rešila da neposredno pokaže prednosti ovako organizovanog agrara. Iz budžeta su izdvojena ne mala sredstva, kako saznajemo oko 700.000 evra, i kupljena je moćna poljoprivredna mehanizacija. Naravno, nije ovo mali novac ni za lokalnu samoupravu, pa je to ipak učinilo. Isto to mogli su da urade i poljoprivrednici. Od 2000 koliko ih je registrovano u Čajetini, da se samo 10% njih uključilo u ovakav projekat. Sa pojedinačnim ulaganjem od 3.500 evra, njih 200 je danas moglo da bude vlasnik svega ovoga. Ali uprkos tome što to nisu uradili, zahvaljujući opštini već godinu dana su u mogućnosti da na najsavremeniji način obrađuju svoje imanje. Telefonskim pozivom. Znači možete zakazati, odnosno zahtevati uslugu koja će biti urađena u dogovoru sa ljudima koji to koordiniraju. Mislim da su prosto cene za ove naše usluge bar 30 ili 40% subvencionisane. U našem cenovniku postoje 32 tačke, odnosno 32 usluge koje mi možemo da uradimo. Dakle, sve ono što podrazumeva bilo ratarska, bilo voćarska ili povrtarska, ali istina u malo manjoj meri, proizvodnja u našem kraju, znači mi smo kadri da odgovaramo na taj zahtev. Jedan vrlo bitan moment gde, znači, ne pričamo samo o ceni, nego pričamo o kvalitetu usluge. Znači, ove mašine, prosto ovi priključci nošeni ovim traktorima mogu da urade mnogo brže, mnogo bolje i mnogo efikasnije nego što je to ranije bio slučaj. I prosto mislim da i nije prerano izvoditi neke zaključke, pošto sad sa decembrom stižemo u godinu dana rada ovog ogranka Zlatiborskog Eko Agrara, gde je praksa pokazala da su ljudi zadovoljni i da mi možemo da funkcionišemo na ovaj način na koji funkcionišemo. Iako je lokalna samouprava zalegla da se stvori ovaj mašinski prsten, jedno je bilo jasno od početka. Agro-Tehnički centar, ako misli da opstane, morat će da bude samoodrživ. Na sreću, poljoprivrednici Čajetine brzo su prihvatili neočekivanu podršku i svojim zakupima dobro su zaposlili i mašine i ljude Zlatiborskog Eko Agrara. Ipak, svest o sezonskom karakteru poljoprivrede pred rukovodstvo je stavilo i potrebu da se prihoduje i kada sneg zaveje, kada turisti opsedove i tome brežuljke. Nabavkom opreme koja nije u funkciji poljoprivrede, ali jeste dragocena lokalnom stanovništvu, obezbeđen je ugovor sa komunalnim preduzećem zaduženim za čišćenje drumova. Mi smo opet opremljeni adekvatno sa raonicima, sa posipačima za rizlu, znači da i mašine, a i da angažovani ljudi ne budu nezaposleni tokom zimskog perioda, nego preuzimamo deonice za čišćenje snega. Imamo preduzeće koje je angažovano, imamo mašine koje su angažovane, imamo ljude koji rade i imamo opet zadovoljno stanovništvo zato što su im putevi prohodni, naši svi asfaltni putevi, znači prohodni, i ljudima je svaka pozicija dostupna. Iako generalno nisu otkrili toplu vodu, ljudi koji rukovode Čajetinom postigli su ono što nije imalo velike šanse da se primi samo od sebe. Danas lokalni poljoprivrednici, pa čak i oni urbani, vikend farmeri, pozivom na telefon mogu da kvalitetnije nego ranije, lakše, brže i jeftinije obave njivske poslove. Ali, kako nam rekoš u Zlatiborskom Eko Agraru, cilj neće biti do kraja ostvaren dok ovaj Agro-Tehnički centar po svemu, pa i po svojini, ne postane sličan evropskim mašinskim prstenovima. U perspektivi bi ovo trebalo da dođe do toga da se proizvođači, odnosno vlasnici adekvatne mehanizacije, uključuju, da postaju akcionari u svemu ovome i da ovaj posao širimo i da jednostavno radimo zajedno. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!